Zamislite da se jednog jutra probudite, otvorite YouTube i vaš kanal više nije vaš. Sati, dani pa i godine truda, stotine videa, tisuće pretplatnika, sve je nestalo ili preusmjereno, a vi nemate kontrolu. Ovo nije scenarij iz filma, već stvarnost koja se događa svakodnevno. U ovom videu saznaćete kako dolazi do krađe kanala, kako prepoznati znakove upozorenja i najvažnije, kako zaštititi ono što ste mukotrpno izgradili. Što je krađa kanala? Krađa kanala često započinje naizgled bezazlenim e-mailom. Dobijete poruku koja izgleda kao službeni YouTube, vaš kanal krši pravila. Kliknite ovdje za žalbu. U panici kliknete, unesete podatke i to je to. Upravo ste hakerima predali ključeve svog kanala. Phishing e-mailovi često koriste hitne poruke koje izazivaju strah, ali ako bolje pogledate, otkrit ćete nepravilnosti. Adresa pošiljatelja nije s youtube.com domene, a link vodi na sumnjivu stranicu. Službeni YouTube nikada ne šalje takve zahtjeve. Čak i ako stranica izgleda uvjerljivo, ona je lažna. Ovdje unosite svoje podatke, a oni završavaju u rukama hakera. Ponekad koriste čak i sofisticirane metode, poput krađe tokena za autentifikaciju, koje zaobilaze čak i dvofaktorsku zaštitu. Osim phishinga, krađa se često događa i preuzimanjem zlonamjernog softvera. Primite datoteku, možda neki alat za uređivanje videa ili sponzorski ugovor. Kad je otvorite, zlonamjerni softver preuzima kontrolu nad vašim uređajem. Prema statistikama, phishing napadi čine više od 60% svih slučajeva krađe kanala, dok zlonamjerni softver i slabe lozinke preuzimaju preostali dio. Ipak sve metode imaju jednu zajedničku točku, oslanjaju se na ljudsku pogrešku. Sve počinje s jednom neopreznom akcijom. Vaš trud, vaši pretplatnici, vaša karijera, sve može nestati u sekundi. Zato je ključno znati kako se zaštititi. U nastavku ćemo otkriti kako. Krađa kanala često započinje phishing e-mailom. Poruka vas tjera na hitnu akciju, poput vaš kanal će biti uklonjen ako odmah ne reagirate. U panici kliknete na link, prijavite se, a vaši podaci završe u rukama hakera. Phishing stranice su nevjerojatno uvjerljive. Često ih je teško razlikovati od službenih stranica. Ključ je u detaljima. Provjerite domenu i uvijek tražite znak sigurnosnog certifikata. Druga česta metoda je zlonamjerni softver. Preuzmete datoteku naizgled bezopasnu poput sponzorskog ugovora, no zapravo instalirate program koji krade vaše lozinke i zaobilazi sigurnosne barijere poput dvofaktorske autentifikacije. I na kraju, tu su slabe lozinke. Iako zvuči nevjerojatno, mnogi kreatori koriste lozinke poput 1246 ili password, što hakeri razbiju za nekoliko sekundi. Lozinka mora biti kompleksna i jedinstvena. Statistike pokazuju da je phishing odgovoran za čak 60% krađa kanala. Zlonamjerni softver čini oko 30%, a slabe lozinke preostalih 10%. Ove metode oslanjaju se na ljudsku grešku, zato je edukacija ključna. Jedan pogrešan klik može uništiti godine truda. Edukacija i oprez ključni su koraci prema zaštiti vašeg kanala. U sljedećem dijelu otkrit ćemo konkretne korake koje možete poduzeti da se zaštitite. Ako vam e-mail djeluje predobro da bi bio istinit, velika je šansa da je lažan. Hakeri koriste realistične logotipe i jezike, ali uvijek postoje znakovi upozorenja. Adresa pošiljatelja nije s youtube.com domene, a e-mail često sadrži pravopisne pogreške i čudne linkove. Još jedan znak upozorenja su hitni zahtjevi. Na primjer, vaš kanal će biti suspendiran za 24 sata. Ove poruke igraju na vaš strah i tjeraju vas na brze, nepromišljene odluke. Phishing stranice često izgledaju gotovo identično pravim stranicama. Ali ako bolje pogledate, primijetit ćete razlike. Na primjer, nedostatak https oznake ili čudnu domenu poput youtube.supporthelp.com umjesto službenog youtube.com. Uvijek provjerite sigurnosni certifikat stranice. Kliknite na lokot pored URL-a i pogledajte je li stranica doista sigurna. Ako nije, nemojte unositi svoje podatke. Usporedite lažne i prave primjere. Službeni e-mailovi nikada ne traže vaše lozinke ili podatke izravno, ne sadrže pravopisne pogreške i dolaze s verificirane domene. Prijetnje su sveprisutne, ali s malo pažnje možete ih prepoznati. Budite oprezni, provjeravajte sve što vam se čini sumnjivo i ne zaboravite. Bolje je provjeriti 2 puta nego jednom pogriješiti. Ovako izgleda postavljanje Google Authenticatora, jednostavno i učinkovito.
Prvi korak u zaštiti vašeg kanala je postavljanje dvofaktorske autentifikacije. To je dodatni sloj sigurnosti koji zahtijeva da potvrdite svoj identitet putem mobilne aplikacije ili SMS-a svaki put kad se prijavljujete. Ovako izgleda korištenje Google Authenticatora. Jednostavno je, brzo i pruža vam dodatnu sigurnost. To je jedan od najučinkovitijih načina da zaštitite svoj račun od neovlaštenog pristupa. Sljedeće, redovito mijenjajte svoju lozinku. Neka bude kompleksna, duga i jedinstvena. Nemojte koristiti iste lozinke za više računa jer to hakerima olakšava posao. Osigurajte i svoje uređaje. Instalirajte kvalitetan antivirusni program koji će vas zaštititi od zlonamjernog softvera i sumnjivih datoteka. Također, budite oprezni prilikom preuzimanja sadržaja s interneta. Budite oprezni sa sumnjivim linkovima. Ako primite e-mail s neočekivanom porukom ili linkom koji niste tražili, nemojte ga otvarati. Bolje je provjeriti autentičnost prije nego riskirati sigurnost vašeg kanala. Primjenom ovih koraka već danas možete značajno smanjiti rizik od krađe. Vaš kanal je rezultat vašeg rada i truda. Nemojte dopustiti da hakeri to unište. Sigurnost vašeg kanala ovisi o vama. Svaki klik, svaki e-mail i svaka lozinka su prilike da se zaštitite ili postanete meta. Hakeri ne biraju. Svi smo potencijalne žrtve. Zapamtite, budite oprezni, budite educirani i nikad ne podcjenjujte prijetnje. Mali koraci koje danas poduzmete mogu vas poštedjeti velikih problema sutra. Ako vam je ovaj video bio koristan, kliknite like, podijelite ga s prijateljima i pretplatite se na kanal za još ovakvog sadržaja. Vaša podrška pomaže da nastavim dijeliti korisne savjete. Također voljela bih čuti vaša iskustva. Jeste li vi ili netko koga poznajete bili žrtva ovakvog napada? Podijelite svoje priče u komentarima. Zajedno učimo i jačamo zajednicu. Hvala na gledanju i kao uvijek ostanite sigurni. Vidimo se u sljedećem videu.